Pletnje zimnice gospođi Mariji je neizostavni dio ljeta. Već je ukiselila feferone, kaže, platila ih je 10 kuna, da je kupovala gotove preko zime, stajalo bi ju 7 puta više. Ovo je sad za ajvar, ovo je za polutke, kisele paprike, mješanu salatu, sve pravimo od zimnice. Malo uloženoga rada i vremena isplatit će se u hladnim zimskim danima. Moramo, bit će skupljen kupovno, pa ćemo si napraviti puno jeftinije. Jeftinije sigurno, budući da se najavljaju velika poskupljenja hrane. Pa mislimo potrošiti negdje oko 200 kuna za nas šestero u obitelji. No zapravo je sve manje takvih kao gospođa Marija koji pripremaju zimnicu. Najviše to primjećuju prodavači. Sve pomalo, ne uzima se nešto puno. Čisto eto da radi reda, par kila paprike, prije su po cijele vreće, sad 3 kile, 4 kile ajvarice, 2-3 glavice kupusa, eto tako. Rijetko se išta, kaže, proda na vreće, pa je svaki takav kupac zlata vrijedan. Ove godine sve je poljoprivrednike još udarila suša, pa su i kod navodnjavanoga kupusa glavice sitne. Dodaje da se cijene nisu mijenjale od prošle godine. Iste cijene, koda i kišnovito. Samo kupaca nema? Nema kupaca, evo vidite. Gospodin Pavo već 15 godina ima bogatu ponudu na osječkoj glavnoj tržnici. Stigle su i prve ljetne jabuke, ali kupci još ne. Razočarano uspoređuje ovu godinu s prošlima. Nešto je lošija nego prošle godine. Sve slabija, osjeti se svaka godina, sve slabija je potražnja. Kaže, ponuda je iznad očekivanja s obzirom na sušu koja je zavladala i kod prodaje. Potražnja sve manja, ne znam, nestaju naše bakice vjerojatno, a mlađe osobe teže se prihvaćaju spremanja zimnice i vjerujem da je tu razlog manje potražnje nego što je ponuda. Razlog za slabiju potražnju, kaže, sigurno nisu cijene jer nisu značajno porasle u odnosu na prošlu godinu. Također misli da će se najavljena jesenska poskupljenja osjetiti samo u trgovinama. Pa ja ne vjerujem da će tržnica poskupiti znatno u odnosu na proteklu godinu kao što je bila. Kažem, manja će ponuda biti, ali u skladu s ponudom i potražnja je upala, tako da tu ne vjerujem da će biti velikih razlika, bar što se tržnice tiče. Iz priča naših baka znamo da se nekada racionalno postupalo s hranom i kako su se plodovi proljeća i ljeta nastojali sačuvati na razne načine za ostatak godine. No budući da nas sve to sada čeka u svakom trenutku na policama trgovina, sve je manje onih koji se upuštaju u izazov pripremanja zimnice. Računica pokazuje da je jeftinije, pogodimo li pravi recept i ukusnije, a svakako je posebna radost jesti vlastiti ajvar koji je najsloženiji za pripremiti ili vrlo jednostavne ukiseljene krastavce.